varijabilni deo na koji naši građani imaju utjecaj, znači što se tiče štednje i svega ostalog, on će biti veći, dok će fiksni deo koji građani plaćaju u letnjim mjesecima kada nema grejanja biti znatno manji. Kad se to sagleda na nivou cele godine, računi će možda biti veći za neki prosječan stan, za prosječnu potrošnju nekih 1 do 2%, što apsolutno nije nešto značajno. S tim što će u januaru i februaru, toliko ostalo da kažem, udarne grejne sezone, računi biti znatno veći, mi ćemo svakako izaći građanima u susret i napraviti neke mere da im olakšamo plaćanje računa za ta dva mjeseca.